Emisiju Gost dana donosi vam Trend Radio. 106,9 i 102,1 MHz. Točno je 9 sati i vrijeme za još jednu emisiju Gost dana. Ovog tjedna, ovaj dan, ovaj ponedjeljak otvorit ćemo sa jednim filmskim festivalom, inače zove se Fuse Festival, a tom prigodom imam dvije gošće u studiju. Jedna je Lucija Češkić, dobro jutro. Dobro jutro. Evo. Kako si, Lucija? Malo pospano još. A, dobro, nisi bolesna, to je bitno. I Anđela Žapčić, dobro jutro, Anđela. Jutro. Kako si ti? Izvrsno. Izvrsno. Evo, kako to rijetko čujem na početku emisije, hvala ti na tome. Što je to Fuse Festival za one koje ne znaju, Lucija? Fuse je filmski festival kratkometražnog filma, igrano eksperimentalno, odnosno takozvane hibridne forme za mlade autore od 18 do 29 godina. Uh-huh. Sad se sigurno neki pitaju, pa čemu još jedan festival kad već u Karlovcu imamo jedan festival za mlade? Pa evo, upravo baš zbog toga što je For River do 20 godina starosti, a mi smo ovdje malo produžili godine za autore koji nam dolaze i prijavljuju filmove. Koliko je bilo prijavljenih filmova? Nisam sigurna točnu brojku, ali preko 70 prijava nam je sigurno pristiglo iz cijelog svijeta, od toga je 17 u natjecateljskom programu. Uh-huh. I koje su to zemlje koje će posjetiti naš grad? Pa ove godine smo prvi put službeno internacionalni, dolaze nam dvije gošće iz Moldavije, ostatak ekipe iz Hrvatske, ali nadamo se da će se sljedeće godine sve više i više stranih državljanina uključiti u Fuse i prisustovati na samom festivalu. Uh-huh. U odnosu na prošlu godinu, koliko je ovaj festival sam po sebi napredovao u smislu da se čulo za njega? Pa novost je to što trajemo 3 dana, prošle godine smo započeli samo s 2 dana festivala. Također iz različitih zemalja, znači prošle godine smo imali više prijava iz Hrvatske, ove godine zbilja imamo prijave iz cijelog svijeta, pretežito Europa, ali imamo i prijave iz SAD-a, iz Australije. I ljudi se više raspituju o festivalu i više nam autora dolazi ove godine nego prošle. Uh-huh. Jeste više utrošili vremena na samu organizaciju upravo ovog festivala? Pa s obzirom da imamo 1 godinu iskustva, krenuli smo puno ranije, znali smo kako to sve izgleda i koliko može biti kaotično tu i tamo, pa smo krenuli u pripreme već početkom 10. mjeseca prošle godine. Wow, ponosno se baš dobro pripremili. Pa, što je bilo te neke predprodukcije, krenuli smo zbilje rano i sve je bilo u redu. Doduše, uvijek je zadnjih 3 tjedna prije festivala kaos i uvijek se nešto promijeni u zadnji čas, ali mislim da evo sad smo sve sredili i čekamo otvorenje festivala. Znači, mogućnost da se nešto promijeni u zadnji čas više ne postoji. Pa, nadam se da se više ništa neće dogoditi. Ok, festival počinje službeno u četvrtak, otvorenje u 20 sati, dakle 9. svibnja, no međutim vi danas imate nekakvu izložbu koja je nekakva uvertira. Tako je, ove godine prikazujemo izložbu koju je pripremio Bloomsday Croatia. To je festival posvećen književniku Jamesu Joyceu. Inače, Bloomsday Croatia se održava svake godine u Puli. A ove godine nam gostuju prvi puta sa izložbom u Karlovcu. Biće otvorenje u 7 sati danas i izložba će biti otvorena do nedjelje 12. svibnja. A gdje je ta izložba? Izložba će biti održana u prostoru ULAK-a, odnosno udruge likovnih autora Karlovac. Hmm. Anđela, rečeno mi je da ću te potpisati u titulnoj televiziji kao koordinatoricu volontera upravo na ovom Fuse festivalu, pa koji je zapravo tvoj zadatak? Ime ti govori, koordinatorica volontera. Pa baš tako. U principu trenutno u zadnje vrijeme smo se najviše bavili uređenjem prostora i raspodjelom poslova što se tiče samih propova i instalacija koje će biti postavljene unutar prostora male scene. Između ostalog smo sa volonterima odrađivali promotivni dio, odnosno plakatiranje, dijeljenje letaka itd. A sada u ovom dijelu kada postoje izložbeni programi zapravo usmjerujemo volontere na njihovo zaduženja vezane uz organizaciju samih izložbi. Na ovom novom izdanju Fuse Festivala pripremila si jednu poprilično neobičnu izložbu. O čemu je riječ? Dakle, platforma F12, odnosno prva karlovačka nezavisna platforma za promociju i razmjenu umjetnosti u okviru Fuse Film Festivala organizira svoju prvu GIFI izložbu. Mi smo zapravo zaključili da je GIF u svojoj ekstenzivnoj uporabi u komunikaciji na društvenim mrežama itekako trivializiran kao format, te smo htjeli na neki način promijeniti tu cijelu perspektivu i ponuditi jedan drugačiji oblik
fake sadržaja, odnosno potaknuti ljude da sami počnu producirati taj GIF sadržaj, odnosno GIF format. Za vrijeme jednomjesečnog open calla smo zaprimili otprilike 70 GIF-ova koje nam je poslao 18 autora iz čitave Hrvatske, tako da ćemo napraviti jednu veliku video instalaciju koja će biti prikazana na pročelju Hrvatskog doma u slučaju lijepog vremena. Ali za vrijeme cijelog festivala unutar prostora male scene bit će postavljena izložba QR kodova koju će posjetitelji moći skenirati putem svojih mobilnih uređaja i na taj način otkriti sve individualne GIF-ove koje smo zaprimili. Apsolutno je izložba jedna i druga namijenjena mladim ljudima, onak, ne mogu si zamisliti neku treću životnu dobu koja skenira kod ili uopće zna što je GIF. Što se tiče ovih GIF-ova koje ste zaprimili, koja je to vrsta GIF-ova? Kao ono isičak iz, ne znam, nekog filma, nekog političara našeg, ne znam. Dakle, općenito način na koji funkcionira F12 platforma je takav da mi zapravo tijekom svih naših open call-ova ne postavljamo gabarite vezane uz tematiku ili način na koji je sadržaj obrađen, tako da smo primili fotogifove, animirane gifove, gifove koji su konvertirani zapravo iz različitih video formata. Što se tiče svih naših open kolova, nastojimo ostati otvoreni prema apsolutno svim opcijama i nemamo, znači, nikakve uvjete što se tiče samih osoba koje prijavljuju GIF-ove, znači oni ne moraju nužno biti umjetnici ili autori, može biti samo neko ko se trenutno zainteresirao, ne znam, ili za slikanje ili u ovom slučaju za GIF, i naprosto prihvaćamo apsolutno sve oblike donacija, pošto i sam sadržaj koji mi produciramo apsolutno besplatan i želimo da ostane takav i da ostane skroman i jednostavan, tako da ne bi odbijao ni publiku, a niti donatore. Uh-huh. Jeste li možda radili tu nekakav određeni profil, odnosno birali neke najbolje GIF-ove? Ne. Znači sve, nema, ne postoji nikakav oblik žiriranja. Kod nas je najbitnija participacija i to je taj moment koji mi zapravo želimo razviti sa našim donatorima i sa publikom. Super, idemo na pauzu. When I met you in the summer. Emisiju Gost dana donosi vam Trend Radio. 106,9 i 102,1 MHz. Evo nas natrag u Gostu dana. Počet ćemo ovog puta sa Anđelom. Htjela sam pitati, je li ovakve izložbe GIF-ova već postoje u Hrvatskoj? Jesu se negdje održavale? Dakle, baš me nedavno još jedna osoba pitala to pitanje. Pa ja sam navela jedan primjer iz 2015. kada je u MSU Rijeka izložena izložba GIF javni prostori, gdje se zapravo radilo o jednom puno drugačijem kontekstu koji propituje arhitekturu i urbanizam, ali znači jedino što je nama zapravo zajedničko sa ovim izložbenim kontekstom je korištenje istog bitmap formata, odnosno GIF-a. Što se tiče ovako jednog participativnog momenta koji mi imamo, ja zapravo ne bi nužno ni nazvala izložbom, za mene je to zapravo nekakva velika privremena intervencija u i oko prostora Hrvatskog doma, i kažem, kod nas je zapravo najbitnija participacija koja gradi taj kontekst koji mi imamo, tako da ne mogu reći da znam za još jedan ovakav konkretan primjer, ali znam da se GIF-i prije koristio u nekakvim izložbenim formatima, odnosno za takvu primjenu. Uh-huh. Jesi li baš planirala ovu, pod navodnicima sad ću reći, izložbu, da se koncipira baš u Fuse Festival, ili je trebalo ipak biti možda negdje izvan Fuse Festivala? Dakle, kad mi se Lucija javila vezano općenito za Fuse, mi smo imali namjeru napraviti nekakvu izložbu u okviru F12 baš za otvorenje Fuse-a. Tada još nismo znali što će to biti i onda je nekako spontano došlo. Smatrali smo da zapravo ovakva jedna izložba koja je i na svoj način eksperiment, u svakom slučaju nekako je srodna samom festivalskom konceptu. Tako da mogu reći da je ovo izmišljeno baš specifično za Fuse. Dobro, ok. Što je sa samim lokacijama, Lucija? Gdje, odgovaraju li uopće lokacije samom Fuse Festivalu? Biste možda izabrali neku drugu lokaciju, niste mogli dobiti? I koje su to lokacije gdje će se održavati Fuse Festival? Znači, naša glavna festivalska lokacija je mala scena Hrvatskog doma. I to kad smo prošle godine kretali u Fuse i organiziranje, znali smo da će biti to.
Meni se svidio taj mračni klubski prostor na kojem do tada nikad nije bio održan filmski festival i baš sam htjela takvu lokaciju za festival igrano eksperimentalnog filma. S ove godine kad imam pojačanje Anđelu, prostor izgleda odlično i mislim da bilo tko, pa čak i da ne dođe zbog filmova, može vidjeti kako mala scena može izgledati za vrijeme filmskog festivala. A mislim da izgleda odlično. Dobro, Anđela, što si to napravila maloj sceni? Pa mislim, ostavit ćemo to za samo otvorenje festivala, ne bih htjela sad tu nekakve spoilere. Pa mislim, u principu mi smo, prostor je tako i tako zapravo dosta neutralan i namijenjen je da se koristi za što više vrste sadržaja. Mi smo doslovno unutar prostora napravili neke sićušne intervencije koje se uklapaju u čitav vizualni identitet Fuse-a, malo ćemo se poigrati sa svjetlom unutar prostora, a ostatak ćemo ostaviti za publiku koja će doći na otvorenje. Wow, dobro, znači sviđa ti se, Lucija? Pa, eto, da. Čekaj, to sad moraš reći. To sad moraš reći, to mi je jasno. Ne. Daleko od toga, i ja sam jučer sjedila s Anđelom na maloj sceni i zajedno s njom rezala filmsku vrpcu i svašta nešto montirala, pa ćemo vidjeti kako će izgledati ostalima. Ipak sam nešto dobila, vidiš, znala sam da će izletiti. Dobro, Lucija, dakle, rekli smo da u četvrtak zapravo započinje Fuse Festival, službeno otvorenje u 20 sati, ipak imate ujutro, dakle u 11 sati imate jednu radionicu eksperimentalnog filma, pa kako ste zapravo koncipirali ta tri dana samog festivala? Očito tu ima i radionica, nećete samo birati filmove. Tako je, Marko Kekić vodi prvu radionicu eksperimentalnog filma koju radimo sa partnerima kao operativom, odnosno Savezom udruga kao operativa. Radionica će biti u svrhu projekta Hrvatski dom u centru, gdje će se snimati interijer i eksterijer hrvatskog doma i malo će se igrati isto tako sa bojama, zvukovima i napravit će se neki kratki filmić od 30 sekundi do 1 minute. Ovisi koliko ćemo imati polaznika i vremena. Dobro. Teaser, dobro. Nešto tog tipa. Uh-huh. A da, na večer nas očekuje otvaranje festivala i prikazivanje pobjedničkih filmova od prošle godine. Uh-huh. Koji su to filmove koji su odnijeli pobjedu? Znam samo jedan trenutno navesti, a to je Josipa Vulić koja nam je osvojila glavnu nagradu, odnosno Grand Prix sa filmom Bonaca. Uh-huh. Spomenuli smo u pauzi nagrade same koje dobitnici dobivaju, pa tko vam je pomogao u samom dizajnu, evo možemo vidjeti ovdje na stolu, odnosno u studiju Tren Radija, kako izgleda nagrada koju će primiti ovogodišnji pobjednici. Pa ovo je jako slično onome što će ovogodišnji pobjednici odnijeti doma, a nagrade su nam dizajnirali keramika Ilovac, odnosno keramika Nova. Uh-huh. Jel si zadovoljna sa samim dizajnom? Pa sami dizajn prati cijeli ostali vizualni identitet samog festivala, tako da mislim da se savršeno uklapa u sve ostalo što nudimo posjetiteljima i autorima. Da bi imali ovako jedan ozbiljan filmski festival od čak tri dana u gradu na četiri rijeke, koliko je zapravo ljudi potrebno da radi na jednom takvom programu? Pa u samoj organizacijskoj ekipi nas je otprilike 15, a uz volontere taj broj se penje i do 50 osoba. Uh-huh. Znači vas 15, vi ste direktori, vi ste glavni, vi ste koordinatori nečega. Da, otprilike. Okay. Je li to uobičajen broj i koliko zapravo mladih ljudi u svijetu i u Hrvatskoj radi ovako slične festivale? Ja mogu referirati se na Four River, gdje je jako sličan način organizacije, gdje smo slično posloženi i organizirani, a sad za ostale festivale ne znam, mislim da si svatko bira način koji njemu najviše odgovara za organizaciju ovakvog festivala. Nama je ovo ispalo uspješno, pa mi smo nastavili tim putem. Je li inače uobičajeno da mladi ljudi zapravo rade ovakve festivale? Kreativni mladi ljudi? Pa, ja se nadam da da. Pa ne znam, Ano, kad putujete negdje sa kinoklubom i to, jeste primijetili da ima nekih starijih ljudi, malo sjedih i to? Pa na filmskim festivalima da, mislim, Four River je u sklopu Youth Cinema Networka i mi kad putujemo na druge festivale koji su nam partneri, ima zbilja različitih godišta koji sudjeluju u organizaciji filmskog festivala za mlade, tako da mislim da nisu godine bitne, ali eto, ovdje se skupila baš iznimno mlada ekipa, mislim da nemamo nikog iznad 35. To je mlado sada. Dobro, još jedna stvar, što vi imate od toga?
beskrajnu sreću i zabavu. Može, može, da. Beskrajnu sreću. Da, spoznaju da smo napravili nešto dobro, otprilike. Prihvaćam to. Beskrajna sreća i spoznaju da ste napravili nešto dobro. Idemo na kratku pauzu. Emisiju Gost dana donosi vam Trend Radio 106,9 i 102,1 MHz. Evo nas u trećem dijelu emisije Gost dana. Anđela i Lucija još uvijek tu. Anđela, tebe vjerojatno ljudi ne poznaju po ovom, Anđela Žabčić, jel da? Kako ko? Kako ko? Išla sam te googlat, ja ne znam jesam li našla jednu tvoju fotografiju, baš tvog lica, aha, kako izgledaš. Mislim da ne. Ne, lako mo. Mislim, ne volim slikat, jel? I onda... Zašto? A gledajte sad ovdje, kamera te snima čitavo vrijeme. Ovo je sve zbog Lucije, više manje, hvala. Ne volim se inače baš previše fotkat, s obzirom da se bavim sa ovom interdisciplinarom i konceptualnom umjetnošću i radim za F12 platformu, a nekako više volim da taj da se vidi taj rad, odnosno ti produkti, nego ja kao i moja faca. Okay. S obzirom da si spomenula nekoliko puta F12 platforma, pa daj molim te objasniti našim slušateljima i gledateljima što je opće F12 platforma. Pa mi smo zapravo, kao što sam ranije spomenula, prva karlovačka platforma za promociju i razvoj umjetnosti. Fokusiramo se zapravo i fokusiramo ideju naše prakse na community art, odnosno umjetnosti zajednice. Sad umjetno zajednice je jedan pojam koji nije toliko zastupljen u Hrvatskoj. Mi se nadamo da će se to uskoro promijeniti. Radi se o nizu praksi koje obuhvaćaju poticanje, promociju i općenito razvoj umjetnosti, gdje se zapravo dolazi do jednog, do suradnje između profesionalnih umjetnika, ali i građana određenih mjesta, civilnog društva i tako dalje. Naša praksa, odnosno ono čime se dominantno bavimo već zadnje 3 godine, je postavljanje besplatnih izložbenih postava, uglavnom na napuštenim i derutnim gradskim lokacijama. Ono što je specifično za naše izložbe je to da nakon što mi postavimo svoj izložbeni postav, mi se maknemo sa mjesta zločina i nakon toga prepuštamo sve radove publici koja dolazi i onda ih redom udomljava, znači u odnosu na to što žele ponijeti sa sobom doma. Mm-hmm, cool. Moram priznati da spomenula si derutne lokacije, hvala Bogu u Karlovcu ih ima, ali evo sad se sve to mijenja, rade se koje kakve stvari, pa ja ne znam gdje ćete vi postavljati više te izložbe, pošto derutnih mjesta u Karlovcu više neće biti. Pa za nas je zapravo najbitniji moment javnih prostora. To što se mi bavimo sa ovim derutnim i napuštenim lokacijama je zapravo baš stvar toga što smo krenuli sa našom praksom u Karlovcu, međutim ona je proširena i u prošloj, ali i u ovoj godini na neke druge gradove u Hrvatskoj i nadamo se da će sada to izaći i van granica Hrvatske, tako da ono što je za nas dominantno i što nam je najbitnije je to da je prostor gdje mi postavljamo svoju izložbu dostupan apsolutno svima i da imamo moment gdje neki slučajni prolaznik može nabasati na taj sadržaj. Lucija, sami Fuse Festival završava u subotu 11. svibnja, imat ćete i neki glazbeni program, selite se u Akvatiku. Kako to? Akvatika mi je bila privlačna lokacija da zatvorimo festival. Nadam se sunčanom vremenu da zbilja možemo zatvoriti. Neće vam biti sunčano, zaboravi. Dobro, bit će večernje, pa u stvari sunca neće biti, ali nadam se da neće padati kiše i da zbilja možemo se podružiti na trgu. Članovi žirija ovogodišnji su Ana Hušman, Petra Belc i Dejan Durić. Oni će nam doći i u trenutku završetka programa dodijeliti nagrade, a da nakon toga ostaje kratki glazbeni program. Uh-huh. Tko su ljudi koje si spomenula iz žirija, koji nisu poznati možda onima koji nas slušaju i gledaju? Ana Hušman i Petra Belt se već dugi niz godina bave isključivo eksperimentalnim filmom i umjetnošću, a Dejan Durić je u stvari diplomirani profesor kroatistike i predaje na Filozofskom fakultetu u Rijeci, a bavi se i filmskom kritikom, te je predavao na Školi medijske kulture prošle godine. I znači moram paziti kako pričam, dakle nije kolač, nego je kolač. Ako je završio kroatistiku, vjerujem da to vi znate oba dvije koje sjedite ovdje. Mi smo došli do samog kraja, jel nešto nismo rekli?
Ba, ja bi još samo pozvala ljude na film. Ne može, žao mi je. Ne, aj, možeš. Šalim se, u redu. U petak nas očekuje film Ljetnikovac, dugometražni film Damira Čučića kojeg su prošle godine Karlovačka publika mogla vidjeti u ulozi člana žirija, a projekcija će biti u 8 sati na maloj sceni Hrvatskog doma. Uh-huh. Dakle, u 8 sati navečer potpuno besplatno možete pogledati jedan dobar film. Ja mogu ja to tako laički reći. Može, Anđela, nešto za kraj? To je to od mene. Hvala vam lijepa.